Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Dobro jutro, poštovani slušatelji Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Dijana Tikvić, urednica današnjih argumenata. Tema kojom se jutro zbavimo su potresna svjedočanstva žena i njihova loša iskustva s ginekoloških zahvata. S gostima razgovaramo o tome je li riječ o propustima liječnika, nedostatku anestezijologa ili uobičajenim pravilima struke, te što se može očekivati nakon što inspekcija odradi svoj posao. Gosti argumenata su najprije dama iz Udruge Roda, Roditelji u akciji, Karla Kiš. Dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro. S nama je ministar zdravstva Republike Hrvatske, dr. Milan Kujundžić. Lijep pozdrav i vama, dobrodošli. Dobro jutro. Te voditelj Poliklinike, Klinike za ginekologiju i porodništvo Sveti Duh, dr. Dubravko Habek. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro. Vama, poštovani slušatelji, informacija. Možete nam se javljati SMS-om na 099-460-9988, na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija pratiti prijenos uživo i ostavljati svoje komentare. Na početku emisije podsjetimo se izjave MOST-ove saborske zastupnice Ivane Ninčević-Lesandrić, koja je pokrenula čitavu lavinu drugih potresnih svjedočanstava žena. Nedavno sam završila na hitnoj zbog spontanog pobačaja u trećem mjesecu trudnoće. Tamo sam otišla kao i svaki građanin koji uredno godinama plaća zdravstveno u ovoj državi s punim povjerenjem. Dočekalo me, rekla bih, 15. stoljeća, mislim da je tada bilo puno bolje. Svezali su mi ruke i noge i započeli su proces kiretaže na živo bez anestezije. Dakle, struganje maternice unutarnjeg organa na živo bez anestezije. To je bilo mojih 30 najmučnijih minuta u mom životu. 30 minuta, ja bih vam svaku sekundu mogla prepričati jer je trajala vječnost. To je 30 minuta ponižavanja svake žene od tisuće ovih žena koje su vam potpisale peticiju, koje su to doživjele. To je ponižavanje svake žene koja sada upravo leži na ginekološkom stolu i ovo prolazi. I ponižavanje je svake one žene koja će u budućnosti, nažalost, doživjeti. Što vi mislite da nije dovoljno jednoj ženi činjenica što je izgubila dijete nakon trećeg mjeseca trudnoće i emocionalni stres koji prolazi, nego još moramo na hitnoj dodatno fizički doslovno iskasapiti i uništiti. Gospodine ministre, ovo slušate već, vjerujem, nekoliko puta, čuli ste i uživo, jer je pitanje bilo upućeno vama, odmah ste otišli u KBC Split raspitati se o tome o čemu se točno radi. Bilo je prigovora i Hrvatske liječničke komore da se s nekim podacima ne smije ići u javnost. Što je, u kojem slučaju je ono što smijete podijeliti s nama i s našim slušateljima sada situacija, s ovom konkretnom situacijom? Od svega najvažnije je žaliti za životom svakog izgubljenog djeteta, utoliko još jedan put, kao što sam tada u Saboru izrazio žaljenje prema gospođi zastupnici, tako i sada za izgubljeno dijete. A u istinu, kad sam to čuo, onda završio je Sabor negdje oko pola noći, ja sam sam bez vozača noću u 3 sata krenuo prema Splitu, napravio sastanak sa upravom bolnice i zamolio ih da organiziraju stručni i sa predstavnicima ginekologije da se vidi o čemu se radi. Ovo je dobro da je gospođa zastupnica o tome progovorila i ne samo ona, nego bilo ko, gdje god ima propusta u zdravstvenom sustavu, ja kao ministar, ja kao liječnik nikoga neću štititi ni zataškavati. Dakle, inspekcije su krenule, gdje god bude propusta, kao što smo i do sada, sankcionirati ćemo i to. Tako da je ovaj proces krenuo i sve slabosti koje sustav ima, brojne možemo otkloniti, uvjetno rečeno, sa vrlo malo novaca. Ali isto tako ne treba koristiti ni Sabor, ni medije, ni peticije,
za svoje političke probitke, tako da ovdje je bilo sigurno i političkih vodova, jer to davno trebala učiniti gospođa zastupnica. Kad se to dogodilo, da je bilo kojemu, ne znam ko je bio tada ministar ili ravnatelju, sigurno bi ljudi i tada reagirali. Bez obzira na političku eventualnu pozadinu, dobra je stvar, jer je ovo uistinu pokrenulo lavina. Mi znamo da je udruga Roda još prije 4 godine pokrenula istu akciju, da se javio čitav niz žena, međutim nikakvog odjeka od toga nije bilo. Evo, moram vas pitati sad kad već imamo priliku da ste ovdje u studiju Hrvatskog katoličkog radija, jedan je dnevni list izašao sa informacijama da je bila već inspekcija 2014. godine kad su se počela pojavljivati svjedočanstva žena o traumatičnim iskustvima, međutim do dana današnjega rezultati istrage nisu bili poznati. Je li to nešto što, na što javnost nema pravo, je li to nešto što se interno događa i što možete, to je bilo za vrijeme ministra Siniše Varga, imate li informacije o tome? Ova vlada i ja kao dio kotačić mali u toj vladi sigurno ništa neću skrivati, što god kod hoće od javnosti ili bilo koga može doći i dobit će. Dakle, nema razloga se skrivati. Ja sam više puta rekao, nama u Hrvatskoj treba istinska lustracija, ne govorim o političkoj gdje se dijele na takozvane partizane i ustaše, dakle, ni pod takozvanim antifašizmom, ni pod takozvanim domoljubljem, niti pod takozvanom etikom ili ne znam nija, nikoga se ne smije skrivati, dakle sve osvijetliti, o svemu progovoriti i reći istinu. To je istinska ilustracija, a posebice nećemo ništa skrivati u zdravstvenom sustavu. Kad već govorimo o ovom, dopustite još samo jedno pitanje na tom tragu. Evo, udruga Roda vam je predala više od 400 svjedočanstava žena, obećali ste poslati inspekciju hrvatske bolnice. Može li javnost onda očekivati da će imati uvid u te rezultate? Već je napravljeno povjerenstvo koje analizira svih 400 gore dokumenata koji su dostavljeni, a na osnovu već nekih krenuli smo. Naravno da inspekcija djeluje samostalno i ne otkrivaju se rezultati ni gdje su bili, ni gdje su danas u kojoj bolnici, ali recimo za 20 dana će biti već prvi rezultati koje će javnost moći dostati. Doktore Habek, čitam danas izjavu vašeg kolege, predstavnika Klinike za ginekologiju i porodništvo KBC-a Rijeka, koji kaže da je kiretaža zastarjela operativna tehnika koju suvremena ginekologija ne koristi. Evo, zastupnica je iznijela svoje potresno svjedočanstvo i istaknula je da je to trajalo 30 minuta. Vi imate drugačije iskustvo sa ovim zahvatom. Evo, zanimaju me dvije stvari. Je li to uistinu tako bolno kao što žene svjedoče i na koji način se to radi, i je li to stvarno zastarjela tehnika koja se zapravo više ne prakticira? Pa kiretaža nije zastarjela tehnika u pravom smislu riječi. Međutim, postoje zadnjih 15-20 godina drugačiji pristup spontanom pobačaju. Ako mi ustanovimo ultrazvučno da je došlo do odumiranja djeteta u maternici, onda se u ranoj trudnoći pusti takozvani ekspektativni pristup, znači da maternica sama izbaci plod spontanim pobačajem. Najčešće se to i desi u nekih 70-80% slučajeva i u tom slučaju je kiretaža nepotrebna. To je, kako bi rekli danas, state of art. Znači, što manje invazivnih zahvata koji bi mogli uništiti sluznicu maternice i tako dalje, pa onemogućiti kasniju i reprodukciju u nekom smislu. Činjenica je da kod polipa maternice, kod sumnjivih ultrazvučnih nalaza na maternici, danas se kiretaža više kao metoda ne preporučuje, nego se radi takozvana histeroskopija. Znači, kao što imamo endoskopske pretrage u internoj medicini, gastroskopiju, kolonoskopiju i tako dalje, bronhoskopiju, cistoskopiju u urologiji, tako je već godinama u ginekologiji zapravo obligatna metoda histeroskopija, gdje mi pod kontrolom oka ulazimo u materište jednim tankim instrumentom i sumnjivo mjesto bioptiramo, odmaknemo miom, maknemo polip i tako dalje, i kasnije šaljemo na analizu. U tom smislu je vjerojatno kolega mislio. Međutim, postoji jedan manji broj slučajeva gdje se ne desi do spontane ekspulzije, govorimo za trudnoću, za spontani pobačaj, pa je onda potrebno napraviti evakuaciju materišta, koja se prije zvala kiretaža. Danas u većini slučajeva to radimo vakuum aspiracijom, to je isto činjenica, jel? I možebitno možemo kiretom onda pod navodnike postrugati to materište, ali danas se to tako radi rijetko,
i toliko zapravo blago u odnosu na prije 20-30 godina kada je ipak tehnologija bila drugačija, kada histeroskopija kao metoda još nije ušla u kliničku praksu. Moram reći da, dakle, da je histeroskopija zapravo ambulantni zahvat, da svagdje u svijetu, od Slovenije pa nadalje, se rade u ambulantama, čak niti ne u sustavu jednodnevne bolnice. Znači, žena dođe, to je takozvana bezbolna metoda, jel? Takozvana office histeroskopija, gdje jednim tankim instrumentom se ulazi u materište i promatra se. Čak i ako treba napraviti polipektomiju, daje se lokalno potencirana anestezija u cerviks, znači u vrat maternice, u određenoj dozi određenog anestetika, gdje se onda napravi polipektomija ili evakuacija tvorbe koja se nalazi u maternici. Znači, svagdje u svijetu se zapravo radi lokalna anestezija kod ovakvih zahvata, dakle kod histeroskopija. Histeroskopija, kiretaža, isto se dilatira vrat maternice, uglavnom koji je zna biti bolan, jel? I distendira se maternica tekućinom u histeroskopiji, pa je čak i to bolnija metoda. Znači, u histeroskopiji, koju ovdje niko nije spomenuo sad do profesora Halera, jel, u cijeloj ovoj priči koju mi ginekolozi, koji smo praktičari i profesionalci slušamo, je zapravo bolnija metoda koja se, kažem, u 90% slučajeva u svijetu izvodi isključivo i samo bez ičega ili u lokalnoj anesteziji paracervikalnim blokom. Znači, žena silazi sa stola i ide kući. Kao što kad dođe kod zubara, izvadite zub, dobite lokalnu anesteziju, idete doma. Doktor Haller, dakle, također je analogija. Spomenuo i da se kod njih kiretaže rade isključivo u općoj anesteziji. Tako je. To je slučaj i u ostalim hrvatskim bolnicama? Ne, nije slučaj u ostalim hrvatskim bolnicama. Gledajte, svaka bolnica ima nekakvu svoju tradiciju. Ja znam da u KBC-u u Rijeci i još u nekim bolnicama u Hrvatskoj se kiretaže bilo kog razloga, da li je to artificijalni pobačaj, da li je to kiretaža zbog zaostatka ovoga dijelova konceptusa nakon spontanog pobačaja ili kiretaže zbog krvarenja, rade u općoj anesteziji. To je tradicija kuće desetljećima. Ja osobno sam radio u 2-3 bolnice, prošao sam dosta Europe i svijeta i zapravo moram reći da većina kuća koristi lokalnu potenciranu anesteziju. U susjednoj Sloveniji ćete isto tako vidjeti, koristi se isključivo i samo lokalna potencirana anestezija. Ne zbog manjka anesteziologa. Svagdje je manjak anestezijologa u cijelom svijetu, ali je sustav u zdravstvu drugačiji. Vi ćete vidjeti primjerice u porodništvu, u primaljstvu vam primalje vode porođaj, svagdje u svijetu. I one koriste neke oblike analgezije, koje možemo se kasnije spomenuti. Dakle, nije potreban anestezijolog baš u svakom obezboljavanju. Gospođo Kiš, osim ovih 400 svjedočanstava koje ste odnijeli u Ministarstvo zdravstva, na adresu Udruge Roda je pristiglo 1000 svjedočanstava. Ne samo sada u ovom trenutku, već, kao što sam spomenula, od 2014. godine. Vjerujem da je bilo mučno iščitavati to sve. Jako. Jeste li se, evo, zauzeli za te žene, pokušali im pomoći, uputiti ih na koji način da rješavaju taj svoj problem, odnosno da pokušaju, evo, doći do nekih promjena? Prvo, pristiglo je stvarno jako puno svjedočanstava. 400 koje smo predali u ponedjeljak ministru su samo svjedočanstva koja su usko vezana uz ovo o čemu sada razgovaramo, o kiretažu, o bezboljavanju. A pristiglo je još stotine do ponedjeljka svjedočanstava žena koje su imale potrebu ispričati svoju priču, da ih se čuje o drugim oblicima boli koje su prošle. Naprimjer, spontani pobačaj koji se dogodio prije 15 godina i žena je sada osjetila potrebu podijeliti s nama svoju priču i pitati se što je ona mogla učiniti, je li ona kriva, kako da živi s tim osjećajem krivnje. I to je zapravo jako tužno kad žena i nakon 10-15 godina zbog onoga što je doživjela u bolnici, da, nakon 10-15 godina nakon što se nešto dogodilo, da imate osjećaj da ste sami krivi za nešto i da nema nikakve podrške i da je niko ne razumije, i to je zapravo jako žalosno. Gospodine ministre, evo, kad govorimo o tolikim slučajevima, evo, vi kao ministar imate uvid zapravo u sve bolnice i u način funkcioniranja, imate li dojam da je to tako veliki problem kao što je sad
kao što sad to tako izgleda u stvarnosti? Čini mi se da, da se kod žena poljuljao osjećaj povjerenja u liječnik. Ja zapravo ovdje sam manje važan kao ministar. Ja sam čovjek koji radi u praksi 35 godina, koji nikada nisam prestao dežurati do prije 2 godine, a i sada idem najmanje jednom tjednu u bolnicu raditi najteže bolesnike. Primjerice, prekjučer sam bio i sutra ću ići opet u bolnicu. Ja nikad nisam izišao iz sustava. I ono što uvijek ponavljam mojim studentima, mojim specijalizantima i sljedeće kolege i kolegice: nikada ljudski ne smijete pogriješiti. Uvijek imajte osjećaj da je to vaša mama, vaš brat, vaše dijete. A medicinski, odnosno kogod radi, greška se događa. Dakle, ne smijete ljudski, uvijek zadržite osmijeh, toplinu, kontakt, i mislim da velika, velika većina liječnika to ima. A to da nema pojedinaca u medicini, u novinarstvu, u bilo kojoj djelatnosti, sigurno ima. I zato uvijek kažem, recite ko je to imenom i prezimenom, a onda ćemo mi tražiti od klinike, od ravnatelja, od šefa odjela da se takvi procesi i sankcioniraju i zaustave kako se ne bi događalo. Ali mislim da su to pojedinačni, da to nikakva generalna pojava, jer u istinu velika većina ljudi koji rade u zdravstvenom sustavu, i sestre i liječnici, rade krajnje etički. Kad se dogodi, što žena treba učiniti, kome treba prijaviti? Žena treba prijaviti upravi bolnice ili ministarstvu i mi ćemo to sigurno ispitati. I to je važno, bit je toga da nam se kaže kako bismo zaustavili da se to opet ne događa. Vi, recite. Prije 4 godine, kada smo prvi puta skupljali svjedočanstva žena o bolnim postupcima kroz koje su prolazile, i predali smo ministarstvu sve što smo mogli predati, išle su inspekcije. Evo, prošlo je skoro 4 godine, nismo dobili nikakve rezultate tih inspekcija. Kako bi žene trebale vjerovati da će se nešto stvarno promijeniti ako one prijave, ako im se niko ne javlja i nema nikakvih rezultata? Ja nerado ovo prethodnike. Bez obzira što je to bio vaš prethodnik, radi se o ministarstvu zdravstva, ministarstvu zdravlja, i uopće nije bitno ko je u tom trenutku ministar, uz dužno poštovanje. Bitno je da žene i svaki pacijent ima pravo nešto prijaviti i očekivati da će se nešto dogoditi nakon te prijave. U istinu se i dogodi, dakle, kontinuitet, to ste u pravu, znači vlade, ministri odlaze i prolaze, ali institucija ostaje i smisao je Hrvatsku urediti u tome smislu. Bila ova ili ona administracija, ali sustav mora funkcionirati. I na tome tragu, vjerujte mi, bilo koja dojava, uvijek reagiramo. Doktore Havik, ovo vezivanje, moramo to objasniti ženama koje to nisu prošle, sasvim sigurno to zvuči nehumano. Zašto se vezuje ne samo žene, nego i sve one koje su na operacijskom stolu? Gledajte, vezivanje, naziv vezivanja je zapravo strahotan u tom smislu. Dakle, to nije vezivanje u smislu da se nekoga smiri. Postoje, vi kad kupite porodnički stol, a onda postoje trakice sa kojima se fiksiraju, recimo, koljena. Kod nas na Svetom Duhu, to znadete, zna se zapravo, imamo više od 40% epiduralnih analgezija. I kada vi radite neku proceduru, ili vakum ekstrakciju, ili porođaj zatkom, ili šivanje epiziotomije ili razdora, žena ne osjeća donji dio tijela. I kada vi stavite noge na takozvane nogare ili nadržače, kako god to zvali, te noge će padati sa strane, žena može dobiti luksaciju kuka, može dobiti luksaciju koljena, može dobiti oštećenje živca. Zbog njezine sigurnosti se noga fiksira sa jednom trakicom. To nije vezivanje ni sa lancima, ni sa nekakvim špagama. Ja to, dakle, nikad u svojoj praksi, radim 28 godina, nisam vidio. Dakle, to je jedna fiksacija zbog toga da se pacijent ne ozlijedi. Dakle, to nije vezivanje da se nekog smiri, jer to nema potrebe. I ja osobno nikada nisam doživio, a hvala Bogu, u tih godina staža su tisuće i tisuće bili porođaja i procedura i svega, nisam niti doživio, niti primijetio, niti čuo da se u mom okruženju, ne zbog mene, pa nego i moj kolega, netko žalio zbog toga što je netko bio fiksiran zato da mu noge ne padnu sa nogarom. Dakle, evo, ja moram reći da je tome tako. Rekli ste da se to radi u slučaju epiduralne analgezije, je li tako? Kad je
zapravo donji dio tijela oduzet, tako reći. Da se ne osjeća bol. A kako onda žene opisuju da se osjećale i bol i struganje i sve i bile pritom vezane? Mislite kod pobačaja, kod kiretaže? Tako je. Kod kiretaže, opet gledajte, ovo što je rekao i ministar, svaki spontani pobačaj je zapravo tragedija, jedna emotivna tragedija. On je iznenadan, on je nenamjerni, nitko si ne želi spontani pobačaj. Bio on u 5. tjednu, bio on u 15. Bože sačuvaj, i u 20. znači kad je već dijete 350 grama i tako dalje. Znači to su jedne emotivne i psihološke tragedije i sigurno spoznaja boli u tom trokutu gdje ide i anksioznost i strah i bol jedno drugo isprepleteno sigurno agravira. Ta spozna boli je individualna karakteristika, ali ako vi još stavite na to i emotivni gubitak djeteta i ostale socijalne okolnosti, što mi od žena jasno i čujemo, njihove obiteljske probleme i tako dalje, supruga koji je, ne znam, poginuo ili je negdje daleko, kako ćemo sad ona to javiti, i puno, puno stvari mi proživljavamo zajedno sa ženama i ono što čujemo. I sigurno ogromna većina kolega radi svoj posao na način na koji bi trebao raditi, pa i obezboljavanja u bilo kom obliku, bilo to lokalno potencirana anestezija, odnosno analgezija, ili opća anestezija. Liječnik će tada procijeniti, kada žena dođe sa pobačajem i krvari obilno, jel, će procijeniti u kom je ona stanju, ima i stanja hemoragičnog šoka, gdje opća anestezija per primam nije baš poželjna, jel? Jer može pogoršati primarnu situaciju u kojoj se gospođa nalazi. To su rijetka stanja, ali u porodništu je moguće to. Pitali ste ovoga vezivanje, što žene kažu. Masa ginekoloških stolova ima isto tako te trakice za fiksiranje koljena. Zašto? Ako se radi o lokalno potenciranoj anesteziji, znači daje se lokalna anestezija u vrat maternice, znači to je ubo, to je kao što dobivate i u čeljus kada se vadi zub, može se desiti da se pacijentica trgne, makar ju upozorite, dobit ćete sada lokalnu anesteziju i refleksno se možete trgnuti. Jako blizu su strukture velike krvne žile, mokraćovod, sprijeda mjehur, straga rektum. Ginekologija je zdjelična kirurgija i to je masa organa okolo. Nije to samo maternica, sad ćemo nju postrugati i gotovi smo. To ko tako smatra ginekologiju, ne zna ništa o njoj, jasno. Dakle, upravo zbog toga postoje te trakice koje onda zafiksiraju natkoljenice. Opet da u tom pikanju, u tom zapravo postupku se ne desi nekakav pad noge sa nogara. To nisu nogari koji su zapravo oni od prije 100 godina gdje su se žene vezivale, fiksirale. To su plitki ovoga podržači gdje se samo noge sa strane stave. Ista situacija i na urologiji. Iskoristit ćemo priliku pa evo sada poručiti svim ženama koje su sada bombardirane svim raznim informacijama, vjerujem mnoge od njih i u strahu, koje nisu još ni imale iskustvo niti spontanog pobačaja niti porođaja, što mogu uopće očekivati. Koja su prava žene? Dakle, na što žena ima pravo kada je recimo u pitanju spontani pobačaj? Što može zahtijevati od doktora? Dakako da postoje situacije ovakve izvanredne kada je život žene u opasnosti, ali u ovoj recimo redovnoj situaciji. Gledajte, liječnik će reći gospođi, znači imamo više vrsta spontanih pobačaja, rekao sam već, znači takozvani intrauterini pobačaj koji je ostao unutra, znači dijete umrlo u maternici, i većinu takvih pobačaja liječnik će reći ne trebate ići na kiretažu, desit će vam se krvarenje danas, sutra, preko sutra, dođite na kontrolu za tjedan dana, vidjet ćemo kako će biti dalje. Kažem, svega 20% od tih svih spontanih pobačaja koji jesu takozvani mista boršun, odumrli plod, pobaci spontano. Znači, i tu ne trebamo raditi nikakav zahvat, ni vakuum aspiraciju, niti kiretažu. Rijetko nekad ostane komadić posteljice koji se onda izvadi. U slučajevima i takozvanog inkompletnog pobačaja gdje žena pobaci plod, a u maternici ostane dio posteljice, dakle, njezina prava su, znači svako pravo svakog pacijenta je da ima pravo na obezboljenje. To nigdje ne piše, ali to je pravilo struke, tome je tako. Znači, to obezboljenje, da li će biti lokalnom anestezijom, lokalno potenciranom anestezijom, što znači da će dobiti u vrat maternice
paracervikalni takozvani blok, lokalni anestetik i još će dobiti u venu sedativ i ili analgetik, dakle, zavisno isto od tradicije kuća, ili opću anesteziju, sve zavisi i o lokalnom nalazu. Ako imate prvorotku, zapravo primi gravidu, koja je spontano pobacila i njezin vrat maternice je zatvoren, ta procedura je sama za sebe izrazito bolna. I ja vjerujem da svi ginekolozi u Hrvatskoj će tražiti opću anesteziju za takvu proceduru. Kad imate višerotku, znači sve zavisi od kliničkog problema, koja ima vrat maternice koji je otvoren, dakle ne trebate dilatirati, gdje je već zapravo sve izišlo, daćete lokalnu anesteziju i u venu još nešto i gospođa će moći za 2 sata ići kući i za takve procedure, ako nije u teškom stanju. Ja sam htjela reći da smatram da je prva stvar na koju svaka pacijentica i pacijent ima pravo biti informiran o tome što će mu se raditi i koje su mogućnosti. Tako je. Znači da se zna zašto može u opću anesteziju ili ne može, na koji način se može obezboljivati i da joj se sve objasni. Tako je. I pacijenti nisu objekti liječenja, nego sudionici, jel tako? Da, pa mi to znam, mi se tako i ponašamo. I svaka čast vama, vi kad to tako lijepo ispričate, izgleda da je sve divno i krasno, ali očito nije svugdje tako kao što vi pričate, jer inače žene ne bi imale takva iskustva. Pa da, i također u slučaju spontanog pobačaja, na primjer, žene su posebno osjetljive. Tako je. To je tragedija. I stvarno to je tragedija, tako je. I tako treba tome i pristupati, u smislu da bi liječnici, stvarno neki liječnici, da ne kažem svi jer ne smatram da su svi takvi, neki liječnici trebali malo paziti, posebno još dodatno paziti kako se ponašaju u tim trenucima prema pacijenticama i da ih u tom trenutku uvažavaju i ponašaju se s poštovanjem. Pravo ste. A to, tako to se radi. Glede sustava, već prije mene su, dakle nije to sada, to je već 10 godina. Svi pacijenti kad idu na bilo koji invazivni postupak, potpisuju informirani pristanak, dakle s njima se razgovara, oni pročitaju, tako da su to rijetki slučajevi kad se ne razgovara, znači osim u hitnim stvarima, slučajima kad naravno nemate iste sekunde, spašavate život. Mislim, informirani pristanak nije potpis na papiru. Nego je razgovor i onda tek tako se je. Stavlja. I često liječnici nemaju vremena u uobičajenim slučajevima raspraviti s pacijenticom o tome što će se događati, što će se raditi, koje su joj opcije, zašto. Evo ja sam prošla 2 poroda i na prvom porodu u rodilištu dođu i kažu evo probušit ćemo vam vodenjak. Rekao zašto? Zato. Nema zato. Objasnite mi, molim vas, zbog čega ćete mi probušiti vodenjak, koje su moguće posljedice, hoće li to ubrzati porod, objasnite mi. Mislim, to je najosnovnija osnova ljudske komunikacije. Da kad nekome nešto radite, da mu objasnite zašto. Komunikacija ne treba na više, inače u bilo kojemu segmentu, a posebice u medicini treba na više, sa osmijehom i riječju puno stvari se riješi i ide lakše. Bez velikih ulaganja, financijskih. Tako, slažem se. Javljali su se neke slušateljice sa iskustvom da su doživljavali različite situacije, između ostalog da im se u sobi pojavi 15 ljudi u bijelim kutama, da im nitko nije objasnio o čemu se točno radi. Slažem se, evo, ako će i ova emisija uroditi time da se poboljša ta komunikacija, da je bude malo više, onda smo dobro učinili. Gospodine ministre, ovaj unutarnji nadzor, kada je riječ o prijavi koji se provodi nakon prijave, kako on točno izgleda? Vi ste rekli da će biti prvi rezultata već za 20 dana. Inspekcije, što možemo? Možemo imati potpuno povjerenje da će inspekcija odraditi svoj posao i da će one stvari koje nisu bile dobre biti sankcionirane. Ja mislim da ste dobru temu otvorili. Zapravo povjerenje u institucije je nešto što nama Hrvatima treba, ali s druge strane svi smo na određeni način imali neku opeklinu iz najbanalnijeg nekoga vađenja dokumenta nekoga i tako dalje. Tako da na tom smislu trebamo svi zajedno poraditi. Znači, neovisno s koje strane stola stojimo, da li govorimo o bolnicama ili nekome drugome ofisu, trebamo se vladati uljuđeno, trebamo se vladati profesionalno, odgovorno i utoliko više treba prijaviti. Znači, kada je riječ o bolnicama, onda ide unutarnji, dakle kada dođe prijava do ravnatelja, odnosno uprave bolnice, oni formiraju
formiraju povjerenstvo koje onda provjeri što se je tada događalo i već oni tada sankcioniraju. A s druge strane, ovo sada što se događalo s ovim sada, gdje smo krenuli, znači osim unutarnjih nadzora u bolnicama za koje prijave su došle, naravno da će doći inspekcija Ministarstva zdravstva, ali ne samo inspekcija, nego će s njima biti i ugledni ginekolozi, naravno uvijek iz drugih kuća, kada primjerice govorimo o Svetom Duhu, onda će doći neko improviziran sada iz Rijeke ili iz Osijeka ili ne znam iz Petrove će doći, tako da struku se mora poštovati, ali se mora poštovati i administrativno, odnosno postupnike koji su se događali ili bio propust. Gospođo Kiša, na kraju emisije, s obzirom da ste ovdje i predstavnik svih onih stotina žena koje su vam se javile s povjerenjem da ćete im pomoći da evo, dođu do pravde, do neke satisfakcije koje će im možda pomoći da nekako evo, idu dalje nakon traume koje su doživjeli, jeste li optimistični da će ipak biti sve kako treba? Da se neke stvari neće ponavljati. Evo ja želim vjerovati ministru da ćemo dobiti ovaj puta rezultate nadzora. Također bi bilo dobro da dobijemo rezultate nadzora iz one od prije 3 godine. Ako bi to bilo moguće, vjerujem da ima dobre volje, nadam se i vjerujem da ima dobre volje da se neke stvari riješe. Ali evo, moram reći, mi nećemo stati, nećemo na ovome stati. Prije 4 godine smo krenule pa smo stale, čekale rezultate, sada nećemo stati. Mi smatramo da svaka žena ima pravo da se s njom ophodi ljudski u rodilištu, ima pravo znati u bolnicama općenito, ima pravo znati što će se raditi, ima se pravo uvažavati kao pacijenticu i nećemo stati dok se stvari ne promijene. Evo, ako dopustite, ja bih se nadovezao, nemojte stati i ne smijemo stati, ni vi, ni ja, odnosno cijela nacija ne smije stati radi budućnosti, znači radi svih onih pacijenata i pacijentica koji će danas ili sutra ući u bolnice diljem Hrvatske, a posebice ne smijemo stati radi hrvatske djece. Uredimo Hrvatsku i poziva vas sve, nemojmo stati, nego uređujemo zemlju. Gospođo Kiš, gospodine ministre Kujundžiću, doktore Habek, hvala vam od srca što ste bili gosti emisije Argumenti. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani slušatelji, došli smo do kraja emisije Argumenti Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Dijana Tikvić, u ponedjeljak je u Argumentima s vama kolegica Tanja Popec. Do slušanja, ostanite uz program HKR-a. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.